Dobrodošli poštovani, počinje dnevnik, evo što između ostaloga donosimo. Novi europski Bauhaus pokrenut 2021. kao ekološki projekt općina Kneževi Vinogradi pridružujemo se s ciljem afirmiranja održivosti, estetike i uključivanja. Održan okrugli stol posvećen proizvedbi baleta Andersenove Snježne kraljice hrvatskog skladatelja Davora Bobića nastaje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i u koprodukciji splitskim HNK. Dojmljivi običaji čuvaju se i u Baranji. Pokladno jahanje ima korijene u vremenima kada su jahači graničari čuvali granice od najezde Turaka. Još jednom na početku dnevnika, dobrodošli. Novi europski Bauhaus projekt je 2021. pokrenut kao ekološki, gospodarski i kulturni projekt koji će dovesti do zajedničkog osmišljavanja atraktivnih, održivih i uključivih načina suživota. Projekt uključuje ulaganja zajedničkih napora u postizanje vizije i ciljeva europskog zelenog plana kako bi Europska unija bila moderno društvo, resursno učinkovito i konkurentno gospodarstvo. Novi europski Bauhaus bit će uključen u mnoge programe Europske unije kao kontekstualni element ili prioritet bez prethodno utvrđenog namjenskog proračuna. Sredinom prošlog stoljeća u Njemačkoj je postojala Bauhaus škola arhitekture i umjetnosti koja je ostavila brojna djela. Hrvatska, točnije područje Slavonije i Baranje, imala je svoje predstavnike u toj školi. Gottiberger iz Majevca, koja se bavila dizajnom tekstila, i to se bavila na način da je bila inspirirana šokačkom nošnjom koja je dalje prenesena u suvremeni dizajn tekstila, i Andor Weininger koji je iz Karanca, znači ista općina, koji je bio i arhitekt i glazbenik i bavio se sa kazalištem. Znači, riječ je na neki način o univerzalnim umjetnicima. I upravo ta općina, Kneževi Vinogradi, sada želi nastaviti tu priču kroz projekt Europske komisije nazvan Novi europski Bauhaus, čije su tri temeljne vrijednosti održivost, estetika i uključivanje. 10 projektnih ideja Osijek je dobilo tehničku pomoć, između ostalog i grad Osijek je dobio tehničku pomoć za projekt koji se bavi sa zelenim prostorom grada, a općina Kneževi Vinogradi je dobila tehničku pomoć za projekt koji se zove, projektnu ideju koji se zove Čovjek i zemlja. Općina je naime dobila u vlasništvo staru Beljsku vinariju koja se nalazi nasuprot starog podruma i sada im je želja oplemeniti prostor s glavnim barenskim temama. U osmišljavanje koncepta pomogla im je turistička zajednica Osječko-baranjske županije. Projektna ideja želi u biti povezati tu ostavštinu Bauhaus predavača i veze sa Baranjom, koja s druge strane želi maksimalno apostrofirati sintagmu čovjek i zemlja. Čovjek i more, kad stavite u Google, dobit ćete niz stranica koje pričaju o čovjeku i moru, kad stavite čovjek i zemlja, jako malo, a u biti jako puno života polazi upravo od te postavke. Jer sa zemljom se može igrati i kroz proces stvaralaštva, primjerice arhitekture ili lončarstva, ali i same plodnosti. To su poljoprivredna gospodarstva. Ono što je u Baranji vjekovima poznato, to je taj odnos velikih i malih, belja i malih proizvođača, gdje imamo i ono mali protiv velikih, ali mali sa velikima. Riječ je o ogromnom projektu koji je još daleko od faze realizacije, a u proces stvaranja ideje bili su uključeni brojni. I građevinski fakultet, i LAG, i općine i turističke zajednice, i proizvođače kulena, upravo radi i tog pojma uključivosti, kako bi se stvorila ideja koja integrira cijeli identitet Baranje kao takve. Riječ je o projektu koji je osnovno vrlo kompleksan, koji stremi tek prema financiranju, znači za sad je riječ o projektnoj ideji. Uza sve to priča ide kroz zemlju, plodnu baranjsku crnicu koja ima veze i s lesom. Les ima veze i sa surducima, sa gatorima koji su opet se u toj tradicijskoj arhitekturi oblikovali jako dobro. Čovjek je shvatio da ih može oblikovati, pa su tako nastali i gatori, što je specifičnost i raritet u cijeloj Hrvatskoj. S druge strane i priča, znači, i o kulturnoj baštini, o gastronomskoj baštini, ali i o gastronomskoj sadašnjici, a vinarstvu. Ideja je bila da tu bude njeno gastro showroom. Projekt je vrlo sveobuhvatan i moći će se financirati iz više programa Europske unije, što je u konačnici i zamisao i ideja projekta Novi europski Bauhaus. A priča je tek začeta.
U Osječkom HNK održan je okrugli stol posvećen praizvedbi baleta skladatelja Davora Bobića Snježna kraljica prema bajci Hansa Christiana Andersena. Baletna predstava nastala je u koprodukciji Osječkog i Splitskog Hrvatskog narodnog kazališta i tim je posebnija jer stiže nakon dugog niza godina tijekom kojih u Hrvatskoj nitko nije skladao glazbu za balet. Praizvedba na repertuaru je 16. veljače. Na praizvedbi baletne predstave Snježna kraljica hrvatskog skladatelja Davora Bobića po prvi puta su se u koprodukciji udružile dvije kazališne kuće, Osječki i Splitski HNK. To se desetljećima nije dogodilo ako ikad. Dakle, mi smo zahvalni što kroz platformu konzorcija hrvatskih narodnih kazališta je ovo Ministarstvo medija i kulture, kulture i medija omogućilo uopće da se dogodi, jer s obzirom i na našu geografsku udaljenost dvaju kazališta, ovo nije bilo jednostavno postaviti. I veseli nas da evo imamo sada premijeru, odnosno izvedbu u Osijeku, a splitska premijera će se dogoditi na jesen. Dakle, jedna doista, doista velika stvar na koju smo svi jako ponosni. Veliko je bogatstvo i ta mogućnost da možemo sada surađivati i da možemo pokazivati jedni drugima ono znanje, onu umjetnost koju naši ansambli imaju, i u tom kontekstu stvorila se ideja da se proizvede ovo djelo gospodina Bobića, da se proizvede u njegovom Osijeku i da mi kao jedan jači, veći baletni ansambl sa dužom tradicijom pomognemo sa našim baletnim ansamblom, a da Osijek pomogne sa svime što treba u vezi premijere i da Split na kraju dobije još jednu baletnu premijeru za koju sam siguran da će biti interesantna pogotovo našoj mlađoj publici i da ćemo dobiti još jedan kvalitetan i veliki balet kakav je itekako potreban svakom kazališnom repertoaru. Ono što je bitno za reći, kažem da je to ovo prava izvedba. Dakle, to je jako potrebno istaknuti jer je ovo velika stvar i za hrvatski balet, pogotovo za osječki, budući da je Osijek mjesto u kojem je napisan i prvi hrvatski nacionalni balet, dakle balet Bele Adamovića plemenitog čepinskog jela. Tako da je nakon dugo vremena neimanja, dakle na razini cijele Republike Hrvatske baletnih prava izvedbi, evo ovo je idealan trenutak zapravo da se pokaže da Osijek može, i ono što se mi nadamo od naših osnivača da ćemo konačno evo sada dobiti i ta radna mjesta, dakle da možemo oformiti dakle pravi profesionalni baletni ansambl i u Osijeku kao četvrtom gradu, odnosno drugom gradu po nastanku baletne umjetnosti općenito povijesno gledano. Sam skladatelj i autor baleta Davor Bobić smatra da je ovim projektom počelo novo poglavlje baletne umjetnosti u Hrvatskoj. Najavljuje da će poruke baleta Snježna kraljica biti snažne i potaknuti preispitivanje trenutnih osobnih i društvenih vrijednosti i prilika. Zaslat ćemo veliku jednu poruku, ja bih rekao ne samo u Hrvatskoj nego u svijetu, poruku dobrote koja bi trebala biti univerzalna u današnjim vremenima, u kojem se gube tradicionalne vrijednosti u društvu, u kojem nam pada bilo kakva vjera u nešto možda bolje, a mi skladatelji smo zato i ovdje poslani da stvaramo neke nove vrijednosti, stvaramo bolji svijet i da dižemo humanizam na veću razinu, na pedijestal onoga što u biti je bit našeg opstanka i postojanja na zemlji. A s obzirom na sve najavljeno, raste i nestrpljenje da se balet konačno i pogleda. Valja reći da se probe odvijaju, ali i da su termini praizvedbe i izvedbi pred vratima. Dakle, praizvedba je 16.2. i poslije toga idu dakle, u subotu reprize i ponedjeljak, utorak, srijeda. Dakle, 16. 17. 19. 20. 21. sve predstave su u 20 sati. Ovom je prilikom govora bilo i o trendovima u hrvatskoj glazbi, a kako već dugo nije u Hrvatskoj nitko skladao glazbu za balet, predstojeća praizvedba tim je istaknuta kao posebnija. Ovih se dana po gradovima i selima razlijevaju šarane povorke maskirane djece. Vrijeme je poklada, a u vukovarskim vrtićima tjednima ranije pripremali su maštovite kostime s kojima su danas ponosni izašli pred mnoštvo na korzu. A iako je vrijeme interneta, poručili su kako se trude biti što originalni i koliko je moguće smišljati nešto do sada neviđeno. Kreativnost je uvijek privlačila pozornost na sebe, pa se tim više pogleda lijepilo na kostime koje su smislili i izradili vukovarski vrtićarci. Tko je god došao misleći da će vidjeti već viđeno, morao je priznati poraz, jer ovdje je sve odreda bilo posebno ili idejom ili izradom. Mozarti su imali frizure od kartona, kuhinskih ubrusa i fine čipke od salveta. Na sve su svojim velikim očima gledale muhe zujare, a tik-tak bomboni bili su kao šećer. Tema nam je tik-tak, radili smo ih od kutija i od balona.
Odakle tema? Po iz glave, sjetili smo se, gledali smo prijašnje godine koje su maske bile, pa smo htjeli nešto novo i drugačije. Danas smo u ulozi Wolfganga Amadeusa Mozarta, njegujemo klasičnu glazbu, djeca su zainteresirana za to, također osjećaj za ritam se ovim putem stvara i evo. I ovo je dokaz da su jako dobre maske, vrlo često i vrlo jednostavne. Da, i djeca su sama sudjelovala u izradi maski, kao i njihovi roditelji. Odakle vam ideje za maske? Pa ideja su bili zapravo oni. Njihova zainteresiranost za glazbom nas je povela tim da istražimo možemo li napraviti masku od toga i evo. I ove godine smo se odlučili za našu temu i masku, znači muhe. Zašto muhe? Na prijedlog djece, jer su djeca stalno užurbano u skupini, znači zuje kao onako pčelice muhe i odlučili su se ove godine baš evo, s njihovom željom biti muhe. Iako je vrijeme interneta, iz vrtića su poručili kako se trude biti što originalni i koliko je moguće smišljati do sada neviđene fore. Jeste ovo ikad vidjeli igdje? Ne, nismo. Može se reći da ste smislili? Pa može da, jesmo, ali nismo prije vidjeli godina i zatim smo se i vodili. Srećom, zabavu nije pokvarila kiša. Zapravo, popravio ju je snijeg. Uzeli smo vreću za smeće, plavo i onda smo po njoj zalijepili, odrezali ruku za ruke i plavo i onda smo po njoj zalijepili pahuljice i onda smo napravili krunu od papira ovu. Kada nam je pao snijeg, bilo je jako veselje, među njima bili su jako sretni, evo, to nas je potaklo da se odlučimo na ovu temu. Pokladna povorka privukla je mnoštvo posjetitelja u Vukovarsko središte, naravno od članova obitelji pa sve do turista. Karneval je najprije zabava, smijeh i veselje, a toga nam zaista treba da se maknemo od igrica, da se maknemo od sjedenja i da dođemo da se zabavimo. Pa ja mislim da je ovo najbolji primjer da se stvarno treba i maknuti od tih interneta i tog svega. Ovo je najljepše druženje. Tako. Kao što vidite, grad je pun, zaista evo veselo, šareno, bučno, tu su naši roditelji, bake, djedovi, svi oni koji evo podržavaju svoje najmanje, a naravno tu su evo i naši gosti iz okolnih mjesta. Bilo je u Vukovarskoj povorci i drugih raznih likova iz bajki, kutija punih kukica, hrvatskih navijača. Pod pritiskom ovog mnoštva i njegovih pravila, gradska je vlast kapitulirala, pa su ujedinjene maškare proglasile svoju vladavinu. Lijepo vidjeti više od 400-tinjak naših najmlađih Vukovaraca sa roditeljima, djedovima, bakama i veseli dani pred nama i jedno veselo upravljanje gradom Vukovarom u periodu koji nam slijedi. Ovih se dana slične povorke razljevaju po svim gradovima i selima. Vrijeme poklada i veselja, prije nego što sve utihne, u mirnijem korizmenom razdoblju koje počinje 14. veljače. Jedan od najdojmljivijih tradicijskih događaja koji se još i danas čuvaju i njeguju u Baranji svakako je pokladno jahanje koje kao stari narodni običaj ima korijene u vremenima kada su jahači graničari čuvali granice od najeze Turaka. Konjogojska udruga Baranja iz Branjenog vrha bila je tako domaćin i organizator tradicionalnog 16. pokladnog jahanja s bušama koje je okupilo više desetaka jahača i jahačica iz svih krajeva kontinentalne Hrvatske. Kod crkve Svetog križa u središtu Branjenog vrha, nadomak Beul manastira, po tradiciji se u veljači okupljaju deseci jahača, tvoreći zajedničku pokladnu povorku. Baranja i Baranjci mogu se pohvaliti mnogobrojnim starim kulturnim običajima, kojima se pokušava sačuvati dio bogate povijesti. Ovdje, hvala Bogu, u Branjenom vrhu se nalazimo i po 16. puta naše 16. tradicionalno pokladno jahanje. Imamo puno lijepih jahača iz cijele naše nama države Republike Hrvatske. Znači, krenut ću tamo od onih najdalje iz Varaždinske županije, Županja, Slavonsko-Brodske županije, Đakovština, Valpovština, Bistrinci, Ernestinovo, Vuka. Evo, jednostavno ispričavam se ako sam nekoga izostavio, jako puno mjesta ima koji su se odazvali, odrađuju onu ljubav koju mi prema njima pružamo. Znači, eto, prijateljstvo, druženje, tradicija prije svega.
Pokladno jahanje svakako je jedan od tih običaja kojima se prisjeća kako su nekada svečano odjeveni graničari išli u obilaze svojih susjeda i prijatelja jašući na konjima po pojedinim postajama gdje su ih krepili domaćom hranom i pićem. Lijepo mi je vidjeti stvarno svake godine ovaj broj jahača i jahačica ovih mladih, mlade ekipe koja nam dolazi svake godine. Tradicija se nastavlja, kažu naši stari ljudi da je bolje da umre selo nego običaj, ali ovo izgleda da će biti i dalje. Selo će živjeti i mislim da je jedna lijepa priča. Želim se zahvaliti naravno našoj konjogojskoj udruzi Baranja koja odlazi u goste, tako reći u cijelu Slavoniju. Da bi ovi svi gosti nama također došli. Ovdje očekujemo negdje između 50-60 jahača, imamo dvije zaprege, tako da eto, oni jedna zaprega isto da napomenem iz Velike Kopanice, naši prijatelji, stvarno evo iz svih krajeva nas ima. Posebno raduje što u očuvanju tradicije pokladnog jahanja sudjeluje sve više mladih i to podjednako momaka i djevojaka koje se posebno uređuju za ovu priliku. Jesi dolazila već ovdje u Baranju? Jesam, prošle godine sa zapregom smo došli, a danas prvi put jašim ovdje. Koliko dugo jašiš ti? Pa tek godinu dana. I kako ti ide? Izgleda ti jako dobro ide. Pa evo, trudim se da to bude što bolje. Ajde nam opiši malo ovo što sve imaš na sebi od naušnica do svega ovog ostalog na sebi. Pa evo imam prslučić, imam dukate u groz, naušnice u ušima, ovdje imamo narukvicu od dukata i štice, imamo rubinu, ova rubina je dosta stara, može se vidjeti po njoj, imam šokačku torbicu i evo standard jahačke hlače i jahačke čizme. Evo lijepo, ima puno mladi koji nastavljaju tradiciju ovih krajeva. Da, to mi se jako sviđa. Dolazimo od Slavonskog Broda iz Velike Kopanice, Konjički klub Vranac Velika Kopanica. Jel ste već dolazili ovdje u Baranju? Dolazio sam jesenas na manifestaciju, a prvi puta sad na pokladno jahanje u Baranju. Evo imate tradicionalna ova kola, konje. Nastavljaju li mladi tu tradiciju čuvati? Nastavlja i sve više i više se nastavlja, tako da mislim da će se održati, tako da je sve bolje. Nekoć vrhunska preponska jahačica te stručnjakinja za konjogojstvo s Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti Mirjana Baban također je s oduševljenjem ispratila ovu živopisnu pokladnu povorku. Dakle, prekrasno. Ja sam od malena vezana za konje, pa tako i moj posao na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti. Kakva bih bila profesorica iz konjogojstva da nisam među konjogojcima i ljubiteljima lipicanaca, a i dobitnica ispred našeg fakulteta povelje za UNESCO tradicije uzgoja lipicanaca. I zato sam izuzetno ponosna na svakog uzgojivača u Hrvatskoj. Nakon okupljanja slijedi blagoslov konja, te se odlazi u obilazak nekoliko domaćinskih postaja u selu. Uz sve jahače, u domaćim suhomesnatim i slatkim delicijama, jednako uživaju svi posjetitelji ove pokladne povorke. Pri kraju dana, sudionici poklada će također po običaju uz čitanje optužnice spaliti fašnik kako bi otjerali svako zlo. Članovi Lions kluba Osijek, jednog od najstarijih klubova u Istočnoj Hrvatskoj, i ove su veljače organizirali jednu iz niza svojih najvažnijih humanitarnih aktivnosti, a to je prigodna prodaja krafni ili pokladnica. Jubilarna 30. akcija održana je u središtu Osječkog Donjeg grada, a sva sredstva prikupljena od prodaja krafni namijenjena su zajednici ovisnika Čenakolo. Uz svakogodišnje nagrađivanje najboljih studenata sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera iz Osijeka, prigodna prodaja krofni ili pokladnica u ovo predkorizmeno vrijeme najstarija je dobrotvorna akcija Lions kluba Osijek, čiji su članovi u središtu Osječkog Donjeg grada uz prodaju krofni također već tradicionalno upoznavali Osječane s lajonizmom i njegovim humanitarnim ciljevima. Lions klubovi su znači najveća svjetska humanitarna organizacija i služimo drugima. To nam je osnovna svrha i namjena. I ovo je jedna od tih akcija gdje mi prikupljamo sredstva po 30. jubilarni put za potrebite. Sav ostvareni prihod i ove godine namijenjen konkretnom humanitarnom cilju.
Sredstva su ove godine namijenjena udruzi Čenakolo i nadamo se da će im služiti da nastave svoje aktivnosti u sklopu zajednice. Svake godine mi organiziramo humanitarnu akciju vezano za instituciju koja se bavi pomoći ljudima koji su s one strane zdravstvene, imaju problema i mi na taj način želimo pomoći svakom ko se nađe u toj situaciji. Upravo zbog toga Lions Club Osijek 30. godinu već, jel tako, organizira ovu super akciju. Građani Osijeka su se kao i svake godine spremno odazvali ove tradicionalnoj humanitarnoj akciji. Vidimo da ste se priključili u akciju, što vas je ponukalo? Pa humanitarna akcija uvijek treba pomoć. Uvijek i tu smo mi u Donjoj Gradini, uvijek smo bili humanitarni i uvijek smo pomagali svima. Evo vidimo da ste se uključili u ovu akciju. Da, jesam, uvijek volim takve akcije i volim se uključiti u njih. Malo ćete se zasladiti. Da, a bi ja više, ali ima neki problem. Dijabetes u pitanju, ne smijemo puno. Prihod od ovogodišnje jubilarne akcije namijenjen je dakle udruzi Čenakolo, zajednici za izlječenje mladih od ovisnosti, zajedničkim životom, radom i molitvom u njihovom prebivalištu u Aljmašu i to za uređenje njihovog prostora te ostale planirane aktivnosti zajednice. Vrijeme sutra, kažu, promjenjivo oblačno s povremenom kišom, a najmanje kiše bit će na istoku zemlje. Vjetar slab do umjeren, jugoistočni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka oko 12 celzijevih stupnjeva, danju za doba godine iznad prosječnih 17 celzijevih stupnjeva. S vremenom stigo smo do kraja našeg današnjeg dnevnika, ali vas pozivamo da i u nastavku večeri ostanete uz program Osječke. Od ekipe informative, srdačan pozdrav.